kada počnete pribjegavati difamaciji, spinanju činjenica za koje znate da nisu točne, ali ako ih ponovite dovoljan broj puta, možda se negdje uhvate, računati na to, jest politička nemoć. Ali to mi znamo da jest on politički nemoćan. Međutim, želim reći još jednu stvar. To nisu teme o kojima trebamo razgovarati u kampanji. To nisu te teme. Dakle, ja zaista mislim, a zbilja sam puno s ljudima na cesti i živim, kako da kažem, ja živim neki normalan život, ne, družim se s ljudima koji nisu nužno uključeni u politiku i tako dalje. I imam već jako dugo osjećaj da je ljudima takve vrste prepucavanja, takve vrste nabacivanja blatom, stavljanja potpuno irelevantnih pitanja u prvi plan naspram onoga što je ključno da se riješi, a to je kako žive naši umirovljenici, kako žive mlade obitelji, zašto si mladi ljudi ne mogu kupiti stan, kakva nam je politika plaća. Pa, dakle, to, ti političari koji to rade, rade to zato jer nemaju konkretan sadržaj za ove konkretne probleme.